Ja sam Niko Radas, akademski kipar, zaposlen sam u Vrapču kao stručni suradnik u radnoj terapiji. Na ovoj izložbi predstavljamo animirani film kao kreativnu aktivnost koju provodimo u psihijatriji Vrapče. Tu sad izlažemo scenografije gdje posjetitelji mogu vidjeti jedan dio koji je potreban da se izradi takav film. Snimanje samog filma je trajalo sveukupno 3 godine i u to su bili uključeni i pacijenti, njih negdje 70, koji su osmišljavali priču, to raspisivali, koji kasnije to formirano u nekakav scenarij prema kojem smo nastavili snimati film. Dalje smo radili scenografije, likove i također su bolesnici osmišljavali i izvodili glazbene plahtice koje će biti kao popratni sadržaj tog filma. Također su posuđivali glasove i jasno animirali likove jer radi se o stop animaciji. Ono što je zanimljivo kod te aktivnosti kao animiranog filma je da se kroz animirani film može objediniti više, ajmo reći, umjetničkih disciplina kao što je glazba, pa i taj pokret, ekspresija pokretom, literalni dio u kojem se osmišljavaju priče i likovni, možda koji je najvećim obujmom tu zastupljen, a to je ta izrada scenografije. Ja sam Snježana Špicmiller, radim u bolnici Vrapče kao voditeljica stručne knjižnice i magistra sam muzeologije i vodim 2 muzeja u krugu bolnice. Imamo muzej psihijatrije i Župićev muzej. Ovdje na izložbi smo izložili tiskanu djelatnost bolnice, jer bolnica ima 150 godišnju povijest, dugačku povijest, i u toj svojoj povijesti izdala je oko 70 naslova, još su 4 u pripremi, i zapravo ove stare knjige koje smo izložili su svjedočanstvo edukativnog razvoja i rada bolnice. Neki eksponati s izložbe su iz stalnog postava muzeja i bilo bi nam drago da dođete posjetiti naše muzeje. Ja sam Perla Čačić, glavni radni terapeut na klinici za psihijatriju Vrapče i voditelj Centra za radnu terapiju. Radna terapija u bolnici Vrapče postoji od njenog osnutka, znači aktivnosti se konstantno provode, samo se kroz godine mijenjaju. Ovdje izlažemo radove nekih pacijenata koji su nastale u kreativnoj radionici Centra za radnu terapiju, koja je ujedno i važan dio psihosocijalne rehabilitacije. Pacijenti, znači, redovito svakodnevno dolaze u suradnji sa svojim terapeutima, biraju aktivnosti koje će raditi prema nekom vlastitom interesu, gdje obnavljaju, poboljšavaju ili uče neke nove vještine koje im zapravo na taj način povećavaju svoju produktivnost i organizaciju slobodnog vremena u bolnici. Ono što mi vidimo kao neku dobrobit je da puno pacijenata nastavlja sa tim aktivnostima i kod kuće, znači da li da rade za sebe ili za svoje prijatelje, a neki od njih su zapravo to pretvorili u neku financijsku korist. I ono što vidimo isto kao možda čak i najveću dobrobit je da kroz ovakve izložbe se smanjuje radova pacijenata, se smanjuje njihova stigma. Ja sam sad pogledala ovu malu izložbicu i zapravo je, iako je mala, dala je dovoljno informacija o svemu onome što me interesiralo i fasciniralo na neki način, od onog povijesnog pregleda do nekih poznatih osoba koje su boravile, nažalost, u psihijatrijskoj bolnici i terapijama koje omogućavaju neku normalnu psihosocijalnu adaptaciju u svakodnevni život. Osobito mi se to sviđa zbog toga što su na neki način odraz tog psihičkog stanja bolesnika, odnosno ljudi koji su boravili u tim institucijama, i vidimo da su zapravo vrlo kreativni i da možda ta njihova duševna stanja nisu prepreka da doživljavaju umjetnost, odnosno da mogu izraziti to svoje stanje, percepciju svijeta oko sebe.
izložba je baš jako zanimljiva. Obzirom da sam kao studentica bila u ovoj klinici u Vrapču, kao dio smo tamo slušali kolegi, odrađivali neku praksu, pa mi je zanimljivo bilo vidjeti povijest. Evo recimo, zanimljivo mi je bilo vidjeti koje su poznate osobe bile u Vrapču. I evo ove nekakve zanimirani film dijelove Brainwash mašina je recimo jako zanimljivo. Smatram da su ovakve izložbe jako vrijedne jer većina nas koji nemamo nekog bliskog u bolnici ovakve vrste ne znamo zapravo što se tamo radi i na koji način se svim tim ljudima pomaže. A također mi se čini da svi oni koji možda imaju neku teškoću ili problem, a nisu toga svjesni, kad vide i da su neke poznate, uspješne osobe bile liječene na taj način ili se izliječile ili dobile oporavak, to ih možda potakne da potraže pomoć.